Da nećete više za stol. Drage kolegice i kolege, upozoravali smo prijašnjih dana, upozoravamo i danas. To je s demokratskog i političkog stajališta apsolutno neprihvatljivo za ovu zemlju. Danas su vam to ovdje poručili i neki drugi ljudi. Ministar Piletić možda ne zna šta govori. Međutim, premijer jedne europske, demokratske zemlje, ovakav stav, javni stav predstavnika njegove vlade ne bi si smio dopustiti. A sad malo detaljnije, zašto smo danas ovdje upravo ispred ovog ministarstva? Zato jer smo razočarani načinom i ljuti načinom na koji je ovo ministarstvo pristupilo procesu izrade koeficijenata za sustav znanosti i visokog obrazovanja. Danas, potpuno bez ikakvih ograda, možemo reći da je ovo ministarstvo katastrofalno zakazalo. Da se nije izborilo i da nije radilo na primjerenom pozicioniranju svih zaposlenika na našim fakultetima, javnim znanstvenim institutima, na našim rektoratima, na našim ustanovama koje su nužne da bi sustav znanosti i visokog obrazovanja funkcionirao, poput Srca, Karneta, agencija koje su ovdje u ovoj zgradi, bez kojih sustav ne radi, ne funkcionira, a čije su plaće također potpuno neprimjereno pozicionirane. Danas smo tu, uvodno vam je to rekao predsjednik velikog vijeća našeg sindikata, iz razloga što vlada ima vrlo jasne, transparentne, detaljne zahtjeve ovog sindikata već 12 dana. Mi nismo čuli ni jedan jedini odgovor, niti na jedan od tih naših zahtjeva, a koji su, vjerujte, raspisani na 15 stranica. Umjesto toga, iz ovog ministarstva i dalje čujemo budalaštine o našoj politizaciji.